Knebar Amar Borančić. Uvaženi barani i baranke, Crnogorci i Crnogorke, dragi moji prijatelji, ne postoji večeras ljepšega mjesta od ovoga da govorimo na ovu temu. Od grada Dukljanskog kneza Vladimira, grada u kojem je napisan ljetopis popa Dukljanina, grada najstarije crnogorske dinastije Vojslavljevića, grada nad kojim se odigrala čuvena Tuđemilska bitka i stvarala naša prva crnogorska država na ovim prostorima. Bitka za slobodu između istoka i zapada protiv tada silne Vizantije, bitka koja čini se traji i dan danas u Crnoj Gori. Bitka za slobodnu i suverenu Crnu Goru, emancipovanu i naprednu zajednicu slobodnih građana, čije sve razlike u vjeri, jeziku i porijeklu ujedinjuje jedna stvar, zajednička kuća i ljubav prema svojoj domovini. I zaista ne postoji ljepšeg mjesta od Bara da svi zajedno noćas poručimo: volimo te, majko naša Crna Goro. Građanima i građankama Crne Gore, kako god se oni osjećali i u što god intimno vjerovali, ne trebaju i nikad nisu bili potrebni duhovni i moralni savjetnici, koji gotovo redovno iz država regiona, tobož zabrinuto, lamentiraju nad crnogorskim građanima i njihovim međusobnim odnosima, predviđajući krvave ulice i sukobe. Ne znaju oni da od toga nema ništa, jer ne poznaju oni i ne mogu znati što znači Crna Gora onako kako je mi osjećamo. Nažalost, ovakvi pritisci na crnogorske građane od strane različitih religijskih skupina i njihovog klera postali su gotovo svakodnevna pojava. Ono što pomaže u njihovom prepoznavanju jeste zajednička intencija da naruše vjekovno kvalitetne odnose i prihvatanje između Crnogoraca svih vjera, ali i drugih nacija u Crnoj Gori, propagirajući manje ili više transparentno vjerski i nacionalistički fundamentalizam i agresiju, narušavajući sekularni građanski karakter crnogorske države i društva koji je njima izgleda nerazumljiv. Svi oni bi najradije da Crnu Goru vide kao poligon etničkih torova, sukobljenih vjera, podijeljenu među sobom i nahuškanu na sebe sami. A zašto? Zato što i malena Crna Gora svojim građanskim konceptom nacije, svojom širinom i prihvatanjem u svoje skute svakoga čovjeka, kako god se on zvao i osjećao, ruši njihove nacionalističke i velikodržavne snove o etnički čistim državama gdje nema mjesta za drugog i drugačijeg. Njima je ta ideja sloge i ljubavi nepodnošljiva. Kako je govorio Veljko Vlahović, Crna Gora nije nikad molila da je ne kažnjavaju zbog svoje ljubavi prema slobodi, ali nikad nije shvatila zbog čega je ta ljubav grijeh. Ni mi danas ne razumijemo zašto je grijeh da volimo svoju državu. Moramo braniti građansku Crnu Goru, koja će biti i jeste kuća i mene, kao nacionalnog Crnogorca islamske tradicije, tako i Crnogoraca drugih konfesija i svih drugih naroda koji žive u ovoj državi i koji dijele zajedničku sudbinu. Crnogorske istinske svetinje jesu naša svijetla crnogorska zastava, koja je svojim zlatnim orlom vjekovima simbolisala nadu i otpor i borbu za slobodu. Naša svijetla majska zora, himna Crne Gore, sa kojom su na usnama ginule za slobodu generacije Crnogoraca. Branit ćemo ove svetinje i branit ćemo svetinju mira i građanske sloge, koja je najveći crnogorski zalog za istoriju i za pokoljenja, što je vječiti trn u oku svih šovinista. Zato i mi večeras ovdje okupljeni, različitih uvjerenja i vjera i pogleda i mišljenja, poručujemo da smo snažno i vazda ujedinjeni u jednom, da nam je svima svetinja Crna Gora i da ne damo svetinju našu. I ono što je još jedna ključna poruka večeras jeste da
Nijedno pojedinačno vjerovanje ili sistem vjerovanja nema i ne može imati monopol nad istinom i nad državom Crnom Gorom. Zato se danas oni koji žele monopol i koji su navikli da imaju monopol i bune. Tužno je i nečasno što se oni u svojoj borbi za sopstvene interese, sijući mržnju i neslogu, i dan danas kriju za Boga i vjere. Ono što je zabrinjavajuće i što je porazno, da i nakon 30 godina isti oni akteri, potpomognuti iz istih centara moći, ponovo sprovode isti nacionalistički teror i raspiruju mržnju u Crnoj Gori. Kao da su željni ponovnog sukoba i nesreće iz 90. godina koju su oni isti podržavali i blagosiljali. Slična atmosfera se pokušava i danas napraviti medijskim ratom, manipulacijama i neistinama. Ali današnja Crna Gora, većinska Crna Gora na strani evropskog puta i teško da je mogu ozbiljno uzdrmati takve prijetnje. Isto tako, oni moraju da znaju da mladi ljudi danas ne žele da preživljavaju traume prošlosti. Mladi ljudi hoće dostojanstven život u svojoj državi, a ne stalni strah i povratak u prošlost. I nemojte nam nametati aveti prošlosti. Nemojte nam nametati zaboravljene bitke sa smetlište istorije, ostavite ih tamo. U smetlište, bre, tamo. Tako je. Smetlište. Sve što mi želimo jeste slobodna i građanska Crna Gora i njen mir. Da u slozi zajedno gradimo Crnu Goru. Da obezbijedimo srećnu budućnost za nove generacije i da i dalje razvijemo Crnu Goru koja će biti u društvu najnaprednijih i najmodernijih država i naroda svijeta. Članica NATO saveza i Europske unije. Mi hoćemo samo sreću za svakog čovjeka u Crnoj Gori. Za svakog muškarca i svaku ženu u ovoj državi. Nećemo srednjovjekovno društvo. Nećemo spaljivanje na lomače drugog i drugačijeg. Nećemo da nam se djeca truju nacionalizmom i da škole budu poprište frustracija i obračuna sa državom. Nećemo da se plašimo da kažemo da smo Crnogorci i da govorimo crnogorskim jezikom. Nećemo nazad, hoćemo naprijed. Nećemo i ne smijemo da zaboravimo onu sjajnu i veličanstvenu viziju Crne Gore kakvom smo je sanjali. Kakvom su je sanjale generacije. Takvu Crnu Goru mi nosimo u srcu. I to je ono što nas i večeras ovdje okupilo i što oni koji nijesu sa nama, nažalost, a meni je žao što to oni nikada neće moći razumjeti i osjete. Takvu ljubav prema svojoj domovini. Mi zato hoćemo srećnu i slobodnu zemlju koju će svi voljeti i osjećati. Ne tražimo mnogo. Nećemo tuđe, samo hoćemo svoje. I da smo svoji na svome, za vazda. Da je vječna Crna Gora i njena sloboda. Živjeli!